Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Premijer Andrej Plenković je na ovoj tjednoj sjednici vlade objavio datum prvog kruga predsjedničkih izbora. Tako će se 8. izbori od Hrvatske samostalnosti održati u nedjelju 29. prosinca, a odluka stupa na snagu 28. studenog, kad ujutro započinju i rokovi za prikupljanje potpisa za kandidaturu. Predsjednički kandidati će od ponoći 29. studenog imati 12 dana da prikupe 10.000 potpisa punoljetnih građana Republike Hrvatske, a svaki birač će svojim potpisom moći podržati samo jednog kandidata. Potpisi će se potom predati Državnom izbornom povjerenstvu, a po isteku 12 dana Državno izborno povjerenstvo ima rok od 48 sati za objavu liste. Izborna kampanja počinje 13. prosinca i može trajati do ponoći 28. prosinca, a tada nastupa izborna šutnja. Ukoliko na dan izbora ni jedan kandidat ne osvoji većinu glasova svih birača koji su glasali, ići će se u drugi krug u kojem bi se natjecala dva kandidata koji su osvojili najviše glasova, a datum bi bio 12. siječnja 2025. godine. Predsjednički izbori bili su jedna od tema uvodnog govora premijera Andreja Plenkovića na sjednici vlade, a njegovo obraćanje poslušajmo u nastavku emisije. Pustite mi nekoliko riječi o najvažnijim aktualnim zbivanjima. Prije svega da smo jučer u Hrvatskom saboru, ministar Primorac i ja, predstavili državni proračun za 2025. projekcije za 26. i 27. na temelju kojeg nastavljamo provoditi program vlade koji ima za cilj poboljšati životni standard naših građana i naravno osnažiti hrvatsko gospodarstvo. Tri su stupa ovoga proračuna. Prvi je povećanje plaća, mirovina i socijalnih davanja. Napomenut ću da je trenutno u Hrvatskoj zaposlenost od 1.730.000 ljudi. To je rast od 2,5% u godinu dana. Da imamo povećanje plaća, da je prosječna plaća u rujnu ove godine bila 1.322 eura, što je 14% više nego godinu dana ranije. Također, tu je i realizacija investicija za veću konkurentnost i inovativnost gospodarstva s ciljem hvatanja koraka sa razvijenim članicama Europske unije od nas. Podsjećam, krenuli smo sa 62%. Prosječne razvijenosti Europske unije na kraju ove godine trebali bi biti između 77-78% s obzirom na rast BDP-a koji se očekuje da će u apsolutnom iznosu biti preko 86 milijardi eura, a iduće godine bi trebao biti viši od 92 milijarde eura. Kad se osvrnemo 8 godina ranije, bio je tek na 47 milijardi eura. Također, ovaj proračun nam omogućuje jačanje otpornosti na krize, omogućuje ulaganja u demografsku revitalizaciju, u zelenu tranziciju, digitalnu transformaciju, nastavak ulaganja u obrazovanje, one ključne prioritete o kojima stalno govorimo u okviru programa vlade i u okviru nacionalne razvojne strategije. Rast prihoda proračuna osiguran je najvećim dijelom iz povećanja poreznih prihoda, kao i ubrzanom apsorpcijom europskih sredstava. Za rast mirovina očekuje se da ćemo izdvojiti 8,8 milijardi eura, ukupno 903 milijuna eura za brigu za najosjetljivije u društvu, inkluzivni dodatak za osobe s invaliditetom, doplatke za pomoć i njegu, te naknade roditeljima, njegovateljima i nacionalnu naknadu za starije bih izdvojio. Tu su ulaganja u dječje vrtiće, 192 milijuna eura, 90 milijuna eura za besplatne udžbenike i prehranu, 53 milijuna eura i 8 milijuna eura za škole i pomoćnike u nastavi, mjere za jačanje mladih i obitelji te priuštivost stanovanja. 14% rashoda usmjereno je za pomoć županijama, gradovima i općinama, čime nastavljamo jačati fiskalnu autonomiju. Primjerice, izdvajanja za sport rastu 41% više nego lani i dolaze do razine od 160 milijuna eura. To je rast izdvajanja za sport koji je bez presedana u Hrvatskoj, ali želimo poduprijeti naše sportašice i sportaše i vrhunske i sve ostale kako bismo u konačnici vodili i zdravi život i dali motivaciju i primjer mladima.
Također, nastavljamo ulagati u sposobnosti Hrvatske vojske, u opremu i modernizaciju. Za iduću godinu je osigurano 708 milijuna eura, time su ukupna izdvajanja za obranu sada na razini od 2% BDP-a, čime ispunjavamo smjernice i obaveze koje smo preuzeli kao odgovorna članica NATO-a. Naš proračun, koji je i ambiciozan i ima svoju razvojnu dimenziju, svoju socijalnu dimenziju, održivu, omogućuje nam da odgovaramo na sve izazove na učinkovit način i osiguramo stabilnost i sigurnost naših građana. Spomenut ću i neke od demografskih mjera o kojima smo jučer govorili prigodom predstavljanja proračuna. Prije svega da smo za novo ministarstvo predvidjeli 685 milijuna eura, to je 202% povećanje odnosu na ranije, da ćemo u prosincu predstaviti širi demografski paket koji će naravno proći i sjednicu Vijeća za demografsku revitalizaciju o kojem će nam više reći ministar Šipić. Istaknuo bih također dvije mjere, to da ćemo majkama omogućiti da za drugih 6 mjeseci roditeljskog dopusta zadrže puni iznos plaće i to do 3000 eura umjesto dosadašnjih maksimalnih 995 eura. Kad se osvrnemo na početak mandata, riječ je praktički o iznosu koji je 9 puta veći nego što je bio 2016. A također udvostručujemo i jednokratnu naknadu za novorođeno dijete koju smo povećali za 100% sa 309 na 618 eura. Uz ovu važnu temu jučer kao i raspravu imali smo i neugodnu situaciju vezanu za uhićenje bivšega ministra Beroša i njegovo razrješenje s dužnosti. Mi smo, kao što ste vidjeli, prošli petak nakon odluka o razrješenju i imenovanju državne tajnice doktorice Hrstić da privremeno upravlja Ministarstvom zdravstva, dali bezrezervnu potporu tijelima kaznenog progona da temeljito istraže i procesiraju ovaj slučaj. Ponavljam još jednom, nitko, ali baš nitko ne dobija povjerenje niti mandat da bi učinio bilo što protuzakonito, a posebno članice i članovi vlade, ali svi oni koji se imenuju na nižim razinama. I stoga ćemo i sa naše strane, a već sam naložio doktorici Hrstić da u okviru Ministarstva zdravstva provedu interne revizije svih interventnih ili recentnih nabava koje su u bolničkom sustavu događale van plana nabave, kako bismo se informirali o široj slici vezanoj za ovakav obrazac ponašanja kakav smo svi skupa imali prilike vidjeti od petka i proteklih dana. Naša privrženost borbi protiv korupcije je stalna, kontinuirana, želimo da ona bude intenzivna, da daje rezultate. Borbe protiv korupcije ima samo ako ima i slučajeva, pa i onih koji su visoko profilni, inače se sve svodi na retoriku i stoga je na svakome ko dobije povjerenje nužno da vodi računa o zakonitom ponašanju, a također na tijelima kaznenog progona da ispituju sve moguće situacije koje su suspektne da bi se radilo o trošenju nezakonitom sredstava državnog proračuna ili drugih izvora financiranja. U tom kontekstu mi smo danas na sastanku parlamentarne većine dobili potporu za moj prijedlog da doktorica Hrstić bude nova ministrica zdravstva. Pozdravljam je ovdje sa nama u ovom svojstvu koje je i već sam uputio prijedlog predsjedniku Hrvatskog sabora da i prođemo saborsku proceduru i preko odbora i konačnici izglasavanja na plenarnoj sjednici. Ona je gastroenterolog, dugi niz godina je bila ravnateljica opće bolnice u Puli, radila je u KBC u Zagreb, ima iskustvo i u životnoj dobi u kojoj će, siguran sam, na odgovoran i posvećen način pristupiti vođenju resora zdravstva nakon što dobije povjerenje Hrvatskog sabora. Također, mi smo ovih dana svi zajedno obilježili i dan sjećanja na žrtve Vukovara, na žrtve Škabrnje.
Zahvaljujem potpredsjedniku Medvedu i cijelom organizacijskom odboru, posebno Ministarstvu hrvatskih branitelja, gradu Vukovaru, Škabrnji, organizaciji kolone sjećanja i komemoracije koja je bila i u Zadarskoj županiji. Veliki broj ljudi, iskazan pijetet, poštovanje prema onima koji su za Hrvatsku dali najviše i zaista jedno jedinstvo i zajedništvo koje je posvećeno temeljima Hrvatske države. Također, Ministarstvo financija okončalo proces petog izdanja trezorskih zapisa, ukupno riječ je o 1,2 milijarde eura. Naši građani, njih oko 27 tisuća, upisali su 918 milijuna eura, preostali dio upisali su institucionalni investitori. Podsjećam da smo sa našom novom praksom izdavanja narodnih obveznica, mogućnosti upisivanja trezorskih zapisa, dakle tri obveznice i pet trezorskih zapisa, mobilizirali više od 6 milijardi eura štednje građana. Podsjećam da je za građane prinos 3,15%, da je prinos za institucionalne investitore 2,70%, da javnost dobije bolju sliku koliki je interes za ulaganje državnih vrijednosnica. Institucionalni investitori ovdje su upisali oko 260 milijuna eura, a stvarni interes koji su iskazali išao je do 1,480 milijuna eura. To je iskaz povjerenja u javne financije Hrvatske države, to je iskaz povjerenja u smjer kojim vodimo zemlju i indikator kako nas gledaju oni koji žele na siguran način uložiti svoje sredstva, a to im inače redoviti posao. Prema tome, ovakav veliki odaziv i građana, institucionalnih investitora je uistinu ohrabrujući. Zahvaljujem ministru Primorcu i njegovom timu koji se bavio sa ovim i zahvala i FINI koja procesira sve ove aktivnosti. Danas i sutra se ovdje u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici odvija i znanstveni skup o povijesti hrvatskog jezika i digitalnom dobu, a u povodu 500. obljetnice smrti Marka Marulića. Na taj način privodi se kraju cijela godina, Marulićeva godina, koju je vlada proglasila prošle godine i koja je obilovala nizom kulturnih događaja. Ovo je godina u kojoj smo donijeli i Zakon o hrvatskom jeziku koji je Sabor usvojio. Danas je na vladi i Zakon o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara. Također očekujemo i da se na svojevrstan način i vrhunac ove Marulićeve godine u Minhenu održi izvedba Paračeve Judite i to pod ravnanjem Ivana Repušića, čime dajemo još jedan veliki doprinos hrvatskoj kulturi. Hvala ministrici Obuljen Koržinek i svima koji su bili angažirani i ovdje i naravno u Splitu i drugdje u vezi obilježavanja Marulićeve godine. U tom kontekstu čestitam i organizatorima 46. Interlibera koji je završio ovu nedjelju, gdje je zaista bio ogroman interes, više od 300 izdavača koji su došli i ogroman interes i za partnersku zemlju Mađarsku, veliki broj ljudi koji je posjetio naš Interliber. Čestitam i na njemu i na nizu drugih kulturnih sajmova, festivala koji se odvijaju tijekom godine, čime naglašavamo važnost knjige, važnost čitanja i općenito rast nakladničko-izdavačke djelatnosti od 8% u ovoj godini. Također, od utorka su, kao što ste vidjeli, i nove cijene goriva, gdje smo na telefonskoj sjednici i dalje uvjetima davanja podrške našim građanima i gospodarstvu, te su cijene goriva povoljnije nego što bi bile da je u potpunosti tržišni režim. Obilježen je i Svjetski dan djece, obilježava se 35. obljetnica Konvencije o pravima djeteta, što je također posebno važno, a osobito u kontekstu demografskih mjera, pa i ulaganja u obrazovni sustav u ovom trenutku od 2,7 milijardi eura. Ovaj tjedan održat će se i dani turizma u Opatiji, već je ministar Glavina sa većinom dionika u turističkom sektoru u Opatiji. Podsjetit ću da je do sada ostvareno 20,8 milijuna dolazaka, 107,7 milijuna noćenja.
to je 3% više dolazaka, 1% više noćenja nego lani. Održat ćemo sutra i sjednicu vijeća sa svim akterima u turističkom sektoru, govoriti i o reformi upravljanja turizmom, posebice u aspektu održivosti, govoriti o aspektima koji su vezani za novi krug porezne reforme, za nacionalni plan stambene politike, za sigurnost u turističkoj sezoni i naravno promotivnim aktivnostima turističke zajednice. Danas na sjednici vlade donosimo i odluku o raspisivanju izbora za predsjednika republike. Prvi krug izbora održat će se u nedjelju 29. prosinca, kao što smo najavili ovoga tjedna. Evo, toliko za uvod. Prelazimo na sljedeću točku. Riječ je o odluci o raspisivanju predsjedničkih izbora. Ministre Habijan, izvolite. Zahvaljujem poštovani predsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Kao što je poznato, Vlada Republike Hrvatske ima ovlast da raspisuje izbore za predsjednika Republike Hrvatske i ujedno određuje i dan samih izbora, sve sukladno zakonu o izboru predsjednika Republike Hrvatske. Isto tako, sukladno odredbama predmetnog zakona, od dana raspisivanja pa do dana održavanja samih izbora mora proteći najmanje 30 dana. Upravo vodeći se tim rokovima koji se naravno moraju poštivati u raspisivanju izbora, te rokovima koji se odnose na obavljanje svih izbornih radnji i moguća ponavljanja izbora, Vlada Republike Hrvatske odredila je za dan održavanja izbora nedjelju 29. prosinca 2024. godine. Odluka o raspisivanju izbora objavit će se u Narodnim novinama, stupit će na snagu 28. studenog 2024. godine i od tog dana teku rokovi za obavljanje svih izbornih radnji koji su dužni poštivati svi sudionici u postupku izbora za predsjednika Republike Hrvatske. Predlaže se vladi da donese predmetnu odluku. Zahvaljujem. Hvala lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Zahvaljujem. Sljedeća točka je u nadležnosti potpredsjednika Dabre. Riječ je o prijedlogu programa potpore za nadoknadu štete koju su pretrpjeli proizvođači šećerne repe ove godine. Izvolite. Hvala lijepo predsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Porast proizvodnje šećerne repe u Hrvatskoj od 2024. godine nakon pada posljednjih nekoliko godina značajno je ugrožen katastrofalnom elementarnom nepogodom koja je pogodila proizvođače. Zasijane površine pod šećernom repom u 2024. godini su 10.762 hektara i one su veće za 30% u odnosu na 2023. godinu. Iako je prilikom sjetve šećerne repe odabran kvalitetan sjemenski materijal, u sve pravodobne provedene agrotehničke mjere, učestale vremenske neprilike, znači dvije tuče i ekstremno visoke temperature koje su zabilježene 55 dana s prosječnom temperaturom od oko 33 stupnja, rezultirali su propadanjem glavnine uroda, te se uslijed postojećih problema proizvodi više melase kao nus produkta nego šećera. Potporom iz programa potpore za nadoknadu štete koju su pretrpjeli proizvođači šećerne repe u 2024. godini, postići ćemo cilj što učinkovitijeg ublažavanja posljedica šteta na šećernoj repi koje su uzrokovane sušom i ostalim prirodnim nepogodama. Visina potpore utvrdit će se u skladu s utvrđenim kategorijama štete od suše, posljedično truleži i smanjene digestije ispod razine tehnološke iskoristivosti u preradi. Za provedbu programa osigurano su sredstva u ukupnom iznosu od 9 milijuna eura u državnom proračunu Republike Hrvatske, te predlažem donošenje programa potpore za nadoknadu štete koju su pretrpjeli proizvođači šećerne repe u 2024. godini. Hvala. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Zahvaljujem. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve još od emisije Aktualna Hrvatska. Lijep pozdrav i ostanite uz program Televizije Jadran.